Danas u Sisačkoj panorami. Proglašenje najboljih sportaša grada Siska. Maske i krafne spremne za Sisački fašnik. Akcija prikupljanja slikovnica u Sisačkoj knjižnici. Dani sira na gradskoj tržnici Kontroba. Ali nikada samo sportaš, uvijek su tu mame, tate, šira rodbina, treneri, klub, potpora šire zajednice i onda negdje na kraju na začelju grad koji zapravo treba biti nulta točka podrške kroz sportsku infrastrukturu i kroz ono što smo se jako puno trudili sagraditi od 2013. a to je pošteni sustav raspodjele sredstava putem zajednice sportskih udruga kako bi svi dakle znali temeljem svojih vrlo mjerljivih i jasnih kriterija na koliko sredstava mogu računati i na koji način će se njihovi rezultati valorizirati. Nema puno gradova u Hrvatskoj koji imaju čak 67 članova zajednice sportskih klubova i u kojima se može prakticirati čak 39 sportova. To što sam drugi put proglašen najboljim sportašem grada Siska mi puno znači. Vidim da neko cijeni taj moj trud, te moje rezultate, da se vide i da naravno sama ta nagrada pred svim tim ljudima puno pomogne sportašu, prvaču, tako da lijepo je biti najbolji sportaš grada. Ovo mi je druga godina za redom da sam proglašena najboljom sportašicom grada Siska. Bavim se streljaštvom i ovo mi mnogo znači, pokazuje, to je nagrada za moj trud i rad tijekom cijele sezone i godine. Potpora grada znači puno, znači da neko gleda moje rezultate, prati naše rezultate, općenito od svih sportaša i to nam je kao poticaj. Drago mi je da i ova godina ponovno kao i priješnje u znaku kapitalnog projekta, ove godine to je izgradnja dvorane Zeleni brijeg, koja će biti, vjerujem, novi dom i odbojkaša i rukometaša i sjedeće odbojke i svih borilačkih vještina i badmintona i košarke. Dakle, svi oni koji sada zapravo u vrlo lošim terminima, u vrlo lošem prostoru će dobiti svoj prostor, svoje svlačionice. Paralelno sa time očekujem da ove godine završimo i atletsku stazu i nadam se da će to biti poticaj i ovima koji za sada samo stidljivo trče ili oko Cigelinske grabe ili oko nasipa da se uključe u rad atletskog kluba Sisak kada budemo imali novo opremljenu atletsku stazu sa svim suvremenim borilištima. Fašnička tradicija je nešto duboko vezano za narod i duboko vezano za godišnje običaje kada govorimo o tradicijskom životu. Jako je to specifičan period, dakle to je sam nekakav cik zime, da tako kažemo, kad nam je već i same zime dosta i iščekujemo proljeće. U fašniku su najbitnije stvari, dakle, maskiranja ili onaj gradski, da tako kažem, izraz maškara. I svi možda pamtimo iz svog djetinjstva te neke ophode u maškarama koji danas još uvijek žive. Samo maskiranje ima svoje, dakle, davno korijenje. Danas je isto negdje prisutno, a i sami vrlo dobro znamo da maska dozvoljava da radimo nešto što možda bez te maske i ne bi radili. U našem području, dakle, šire nekakve okolice Siske, nekog seoskog života, isto su tako bile poznate maškare koje su išle, dakle, u ophode, bilo da su to bile veće skupine ili manje. Ovogodišnji Sisački fašnik održava se u subotu 15. veljače u organizaciji grada Siska, turističke zajednice grada Siska i Doma kulture Kristalna kocka Vedrine. Okupljanje započinje u 10:45 kod sata, gdje će nas očekivati i naš voditelj Marko Hergešić koji će nas voditi kroz cijelu manifestaciju. Gradonačelnica grada Siska, Kristina Ikić-Baniček, će
predati ključeve našim malim maškarama koji će voditi povorku sa građanskom željezničarskom glazbom, mažoretkinjama Dijamanti i svakako sa ostalim sudionicima, a to su učenici osnovnih škola grada Siska i djeca vrtića Siska Novog i Siska Staroga. Povorka kreće starom rutom, Rimskom ulicom, Kukuljevićevom i ulicom Stjepana i Antuna Radića, sve do Velike pozornice gdje nas očekuje bend Ritam ulice koji će nas zabavljati za vrijeme manifestacije. Svakako su dobrodošli i ostali građani Siska, jer dodjeljujemo nagrade koji će pomno pratiti naš stručni fašnički žiri, i to u nekoliko kategorija. To će biti nagrade za 3 grupne maske i za 3 pojedinačne maske. 3 grupne maske svakako dodjeljuju ustanove grada Siska, a to su ŠRC za besplatno klizanje u ožujku u našoj ledenoj dvorani. Zatim Dom kulture Kristalna kocka Vedrine dodjeljuje besplatne kinoprojekcije u ožujku. I također Narodna knjižnica i čitaonica dodjeljuje besplatnu članarinu za cijelu godinu, znači za 3. najbolju grupnu masku. Za pojedinačne maske će još ipak ostati tajna, ne bih otkrili koje su to ove vrijedne nagrade. A nagrada za sve sudionike su svakako i čaj uz potporu Crvenog križa i Krafne. Što se tiče same hrane vezane uz fašnik, ono najbolje i najdraže, ja vjerujem, od samog fašnika su krafne. Dakle, to je jedna, nazovimo ju, obična delicija od dizanog tijesta, dakle, eventualno punjena sa pekmezom ili ne, dakle, još posuta sa šećerom. Možemo samo pretpostaviti da je našlo svoje mjesto u svijetu zbog svoje finoće, zbog svog oblika, zbog svog izgleda, ali ovdje prvenstveno zbog upravo te neke zasitnosti koju ta sama krafna ima u sebi. Dakle, da možemo utonuti kasnije poslije u nekakav post. Evo ovako, po mom receptu 4 žutanjka. 6 deka šećera. Malo limunove korice, malo soli. Mješati, malu šalicu ulja. To je nekad išlo na šalicu od kada. I čašica ruma. Ili nekog drugog alkohola. Sad ćemo dodati kvasac koji je potopljen u mlako, mlijeko i malo šećera. Ostatak mlijeka do 3 deci i 60 deka brašna, pola glatkog, pola oštrog. Razvaljat ću ga na debljinu od 1 cm od prilike. Evo, tu imamo domaće pekmez od Dunja i džem od breske. Dobro je da je gust, da ne curi van. Stavim pola masti, pola ulja. Sad stavljamo gornju stranu dolje. I evo ih, sad ćemo ih okrenuti i sad se ne poklapaju. Evo, to bi bilo to. Dan zaljubljenih 14. veljače obilježava se jedan poseban dan, to je i Međunarodni dan darivanja knjiga. Stoga Narodna knjižnica i čitaonica Vlado Gotovac obilježava već po 8. put akciju Čitam dan, sretan sam, pridružuje se i poziva sve naše sugrađane da donesu svoje slikovnice, i odrasli i djeca, više vam ne trebaju, ali još su uvijek u dobrom stanju i obradovale bi nečije srce. Mi ćemo se svakako pobrinuti da se prikupljene knjige proslijede potrebitima, dječjim domovima, vrtićima, čekaonicama, na pedijatrijskim odjelima, na možda dječju kirurgiju ili negdje gdje će slikovnica dobro doći i nečije dijete obradovati.
Danas su nam u goste došli naši mali prijatelji iz dječjeg vrtića Sisak Stari, objekt Pčelica. Inače, to su naši prijatelji koji nas prate u ovoj akciji već godinama i koji su već mnogo, mnogo slikovnica donijeli i vjerojatno obradovali mnoga srca. Ni ove godine nas nisu iznevjerili i evo ovdje su jutros s nama, a iza nas je i kutija u koju smo već i stavili puno slikovnice, je li tako? Da. A neka da. To samo bude početak za još puno, puno slikovnica i knjiga koje ćemo prikupiti i kasnije podijeliti onima koji ih možda nemaju, a želi ih imati. Ja sam donio slikovnicu konjima. Sobog si tri medvjeda. Priča za laku noć. Ja ima sve priče koje su za laku noć. U pingviniću koji je bilo hladno za noge. Tiče mi će ga čekati. Već proteklih nekoliko godina aktivno sudjelujemo u ovoj hvale vrijednoj akciji na način da zajedno s djecom i roditeljima prikupimo velik broj slikovnica koje potom zajedno ovdje donosimo, jer znamo da stižu u sigurne ruke djelatnika knjižnice koji će se pobrinuti da stignu do potrebite dječice. Glavni motiv zbog kojeg se svi rado odazivamo i uključujemo u ovu akciju je razvoj empatije i osjećaja brige kod naših najmlađih. Želimo našoj djeci usaditi naviku pomaganja drugima i naučiti ih da već iako su mali mogu činiti velika djela čije će ih vrijednosti pratiti tijekom cijelog života. A osim toga, uključivanjem u ovu akciju ističemo i važnost slikovnice i to da se želimo pobrinuti da stigne u što veći broj malih ručica. Pozivamo sve naše sugrađane, male i velike, da nam se pridruže u akciji Čitam dam, sretan sam, koja traje do 5. ožujka, a prikupljamo slikovnice u dječjem odjelu Narodne knjižnice i čitaonice Vlado Gotovac Sisak u Kranjčevićevoj ulici 8 svaki dan kroz tjedan od 8 do 20 i subotom od 8 do 13. Čekamo vas! Reći Čuća! Reći Miša Gotova i priča! Danas su tradicionalno na gradskoj tržnici Dani sira, a mi smo danas i za građane grada Siska i za vjerne kupce gradske tržnice pripremili degustaciju proizvoda. Naši šampioni su izložili na ulazu u mliječni odjel svoje proizvode. Uistinu, to je raj za nepce, možemo komotno tako reći. Danas bismo vam željeli predstaviti naša dva OPG-ovca, OPG Perković i OPG Jagatić. Zbog čega smo izabrali upravo ta dva od 40 certificiranih OPG-ovaca ovdje na mliječnom odjelu. Riječ je naime o tome da su to naši šampioni, da su to OPG-ovci koji su dobili zlatne i srebrne i brončane medalje u hrvatskim i u europskim razmjerima. Proizvodimo znači puno vrsta sireva, svježe, suhe, prevele, sa začinima, kuhane, škripavce, u biti sve što se proizvodi od mlijeka. Znači imam puno zlatnih diploma iz natjecanja, s tim da je ove i prošle godine sam dobila šampiona kvalitete za vrhnje i šampiona za prevele sire. Bavimo se proizvodnjom kravljeg sira, imamo 20 komada stoke, sve mlijeko preradimo u svježi sir, preveli sir i kuhani sirevi razli sa dodacima, bez dodataka dimljeni. Sa svim tim svojim proizvodom idemo svaku subotu na tržnicu u Sisak i prodajemo kod kuće na kućnom pragu. Javljamo se na natjecanja, obično idemo na Sirko Fest u Zagreb i tu godinama dobivamo medalje na nivou Republike Hrvatske. Pretežno je jedno srebro i ovo je sve drugo bilo zlato.
i znamo se odazvati na manifestacije u gradu Sisku, Kestenijada, Bučijada i to je to. Najviše se na tržnici proda. Idući vikend imamo u programu Valentinovo, tjedan iza toga je Fašnik, tako svaki tjedan imamo neka nova iznenađenja. Nakon toga idemo sa našim jednim novim promidžbenim aktivnostima u Ribarnici. Svaki tjedan recept jedan, to će vrlo brzo kroz nekih 3 tjedna, gdje ćemo također od ribe pripremati specijalitete, jel? Na dalmatinski, od riječne ribe, jel, na posavski.